vrlo svrhovitu stvar za dojavljivanje poplava, tako da je to vrlo jedna interesantna priča, pa pogledajmo. Ja sam imao nekakvih pokušaja u robotici, u programiranju mikrokontrolera i učiteljica informatike i ja smo htjeli pokrenuti izvannastavnu aktivnost robotika, odnosno automatika. Tražio sam nekako rješenje kako nabaviti sredstva i kolega me uputio na gospodina Bakića. Gospodin Nenad Bakić puno nam je pomogao jer mi nismo imali nikakvih sredstava kako bismo mogli raditi neke projekte, nešto novo učiti o robotima, mikrobitovi. On je nama dao novu šansu da mi naučimo nešto što u životu vjerovatno nikad ne bismo naučili. Ne znam šta vam rekao, radiš 18 godina, teško dolaziš do sredstava i odjedanput se neko pojavi ko donira opremu. Ova naša oprema je otprilike sad preko 10.000 kuna. Za uzvrat to samo treba koristiti u nastavi. Učenici zapravo stječu vještine, one koje su im potrebne danas, dakle razvijaju inovativnost, kreativnost, sposobnost rješavanja problema, surađuju, dakle rade timski, rješavaju probleme, a u konačnici kritički promišljaju o nekakvoj primjenoj tehnologiji, a evo zahvaljujući opremi koju dobivamo kroz te projekte zapravo o suvremenoj tehnologiji. Zadnji naš projekt vezan uz ovu suvremenu tehnologiju je Internet of Things, odnosno tehnologija u službi zaštite prirode. Djeca su napravila, osmislila uređaj koji konkretno rješava problem poplave, dakle rijeka Una poplavi najmanje jedanput godišnje i to je veliki problem svima koji žive u Pounju. Funkcionira na principu da se plova kod plastičnih boca podiže, pokreće zubnu letvu, ona pokreće zupčanik s oprugom, opruga pritišće tipkalo, a tipkalo šalje signal na brojčanik i na Cloudbeat, a Cloudbeat šalje poruku na mobitel za koliko centimetara, metara se pomakla voda gore. Stigla je poruka. I eto, onda smo osvojili to prvo mjesto i bili smo u šoku kako smo mi to baš osvojili. To je meni sve nekako u oblacima, to je nešto nestvarno više. Jako je dobro za ovaj kraj zato što ovdje nema nikoga od odraslih koji bi mogli osmisliti tako nešto što bi bilo korisno, ali mi jesmo i mislimo nastaviti osmišljati nove planove koji će nam dobro doći. Volio bi da izdržite, jer mislim da je jako teško i da nastavite ovako. Puno hvala za sve što ste učinili, ne samo za moju školu, nego, ja mislim, za cijeli sustav obrazovanja. Evo, ponovo smo u studiju. Evo, Nenade, bilo ti je malo neugodno nakon ovih zahvala. Međutim, zaista ova djeca mijenjaju svoje živote, uče i zaista je to impakt na njihovu malu sredinu. Nešto se događa. Ne, mi znamo da mijenjamo. Znači, mi smo došli do 45.000 djece u Hrvatskoj, poklonili smo naš dakle, projekt, inicijalni novac u Srbiji, Bosni i Hercegovini, još 15.000 djece. Veliki nam je motiv baš male sredine. Mi imamo puno feedbacka, znači povratne informacije iz malih sredina. Vrlo smo aktivni u idenju, recimo, u Slavoniji, u Vukovar i okolici imamo taj naš STEM auto, to je kao Biblija iz modernog doba, gdje stavimo robote, učitelje i tako dalje, onda idemo, a onda telefon i zovemo. I onda ako treba neko da nam otvori vrata škole, koji ima ključ, samo da ima ključ, župnik, bilo ko, samo da nam otvori i mi kad djecu induciramo, oni shvate da mogu. Znači kultura uspjeha, svatko može. A mi imamo hrvatsku kulturu, ne može se neuspjeha, depresije, ogorčenosti, ljutnje na nekakav svijet. Ono što mene još više zapravo, naravno, mi smo imali veliki plan, ne? Ali plan se mijenja. Kad ti ideš i istražuješ okolinu, s time što radiš, ti si istražio okolinu na neki način. Ja sam zapravo shvatio da me sad najviše vuče to da mi možemo promijeniti čak i mentalni sklop našega društva kroz djecu. Znači, naše društvo je beznadno
čini se beznadno zakopano, donedavno je bilo 91. godinu, znači potpuno legitimno pitanje gdje si bio 91. jer da možeš razumjeti prošlost, da bi razumio sadašnjost, ne? Ali nedavno su nas političari bacili i to vrlo čvrsto. Čitavu naciju su kao neki vračevi bacili u 41., 45. u 41. Mislite koliko je to suludo u biti, ne? Kad čitav svijet ide naprijed, kad je Kina koja je bila, gdje su ljudi umirali od gladi do prije 30 godina, Kina nas je prestigla u svim segmentima blagostanja, životnog optimizma i svega. I onda sam zapravo shvatio da, naravno što je Sting pjevao, Russians love their children too, kad su Amerika i Rusija bila i Ujedinjeno kraljevstvo u sukobu, znači ljudi imaju djecu, ljudi vole svoju djecu. I mi često svoje neprijatelje, zapravo mislimo da su oni zli ljudi, a kad pomisliš da je neprijatelj tvoj, ima dijete, da ga voli, onda možda shvatiš da i taj čovjek voli svoju domovinu. Znači, ako voli dijete, vjerojatno želi da dijete ostane u ovoj zemlji, a onda možda i on želi da ova zemlja bude što bolja, da on živi u njoj. Shvatili smo da zapravo diramo u srca odraslih ljudi kroz djecu. A kad djeci daš tehnološki zanimljivu stvar, gdje ona koja je evidentno povezana sa sadašnjošću, zašto kažem sadašnjošću, jer su Hrvati u prošlosti. Znači kad imaš nešto što dijete ima što je došlo iz neke budućnosti, jer budućnost je stigla, samo nije ravnomjerno raspoređena u svijetu, ili tako? I sad ti daš ljudima, djeci, nešto što je već sada sadašnjost u razvijenom svijetu, odnosno čak i budućnost, daš im u ruke i on dođe kao kreator sa sjajem u očima svom roditelju. Ti se roditelji nužno, ako imaju imalo mozga, moraju pitati, a gdje će moje dijete biti 2031. A onda oni koji imaju malo više mozga, a ne treba zanemariti ljude se nauči da budu glupi, međutim ljudi su pametni. Pazite, Homo sapiens je preživio 200.000 godina ili koliko, nevjerojatno neugodnim. Onda se čovjek počne pitati, a kakva će ovo zemlja biti 2031. Da li će moje dijete htjeti ostati u toj zemlji? Da li ću ja biti ponosan jer je moje dijete dobilo stipendiju, nemam pojma, u Švedskoj, dobar posao u Njemačkoj, i pa je tamo ide, pa sam ja sretan jer eto moje dijete, a zapravo me srce boli jer ono odlazi tamo a ja ću ostati sam u starosti. Tako da smo shvatili da zapravo imamo ogroman alat, da zapravo mijenjamo mentalni sklop prvo malih sredina, a i Hrvatske u cjelini. I zato imamo nevjerojatno široku podršku. To je zaista nevjerojatno.